Od grešnika do sluge Božjega. Mladi svećenik Donald Calloway potječe iz Virginije, a živio je u Kaliforniji. Pripovijeda o svom neobičnom obraćenju. Rastao sam ne znajući ništa o vjeri, Bogu, Gospi, sakramentima, svetoj misi. Zapao sam u društvo ovisnika. Uživao sam heroin i živio sam u paklu, ispunjenom alkoholom, drogom, ženama. Nisam znao izići iz mraka u kojem sam se nalazio. Jedne noći sjedio sam u svojoj sobi i razmišljao o životu koji je za mene značio smrt. I u jednom trenutku pošao sam do police s knjigama mojih roditelja kako bi ubio dosadu gledajući slike. I u ruke mi je pala knjiga s naslovom Kraljica mira posjećuje Međugorje. Nisam razumio o čemu se tu radi. Gledao sam slike i vidio 6 male djece sa sklopljenim rukama. To me se dojmilo i počeo sam čitati. 6 vidjelaca upravo gleda blaženu djevicu Mariju. Tko je blažena djevica Marije? Još nikad nisam čuo ništa o njoj. Ponajprije nisam razumio riječi koje sam čitao. Što znači Euharistija, sveta pričest, presveti oltarski sakramenat i krunica? Čitao sam dalje. Marija bi trebala biti i moja majka. Zar su mi roditelji zaboravili nešto reći? Marija je pričala o Isusu, da je on stvarnost, da je on Bog i da je on na križu umro za sve ljude kako bi ih spasio. Govorila je o crkvi. Nisam se mogao dovoljno načuditi. Znao sam da je to istina, a dotad još nikad nisam čuo istinu. Pričala je o onome koji me može promijeniti, o Isusu. Ljubio sam tu majku. Vapio sam iz dubine duše. Isuse, spasi me. Gospe, majko Isusova, pomozi mi i preporuči me svome sinu. Cijelu sam noć čitao tu knjigu i sljedećega jutra moj život više nije bio isti. Rano ujutro rekao sam majci da bi želio razgovarati s katoličkim svećenikom. Ona je odmah nazvala svećenika, a on mi je obećao da ću moći s njim razgovarati nakon svete mise. Prvi sam put u životu bio na svetoj misi. Kad je svećenik pri pretvorbi izgovarao, ovo je moje tijelo koje se za vas predaje. Čvrsto sam vjerovao u istinitost tih riječi. Vjerovao sam u stvarnu Isusovu prisutnost i bio sam neizrecivo sretan. To je bio početak moga obraćenja. Stupio sam u jednu zajednicu i studirao teologiju. I godine 2003. napokon sam zaređen za svećenika. Isus, naš spasitelj i otkupitelj, izveo me iz pakla i na čudesan način spasio. Bog je zaista danas na djelu. Donald putuje od mjesta do mjesta i propovijeda. Navješta Krista Spasitelja koji neizmjernom blagošću osvaja srca, poučava, opominje, pokazuje put spasenja svima. On želi da svi ljudi doznaju kako Isus može od velikog grešnika učiniti slugu Božjega. Da Bogu je sve moguće. Gospa Kraljica mira nas u poruci od 25. prosinca 2016. godine poziva. Draga djeco, s velikom radošću danas vam nosi moga Sina Isusa, da vam On dadne svoj mir. Otvorite vaša srca, dječice, i budite radosni da ga možete primiti. Nebo je s vama i bori se za mir u vašim srcima, obiteljima i svijetu. A vi, dječice, pomozite vašim molitvama da tako bude. Blagoslivljam vas mojim Sinom Isusom i pozivam vas da ne gubite nadu
i da vaš pogled i srce budu uvijek usmjereni prema nebu i vječnosti. Tako ćete biti otvoreni Bogu i njegovim planovima. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu.